Nekad je običaj bio da se na badnjak unosio bor ili badnjak da bi on označavao novorođenje Isusa Krista. Ono što je najljepše na današnji dan je da će se velika većina obitelji danas okupiti. Sa obitelji, sva braća, sestre, mama, otac, djeca. S obzirom da smo tu u gradu, u stanu, to je tako. Ono, uobičajeno. Uz sve to, badnjak prema tradiciji poziva na post i nemrs. Iako nije zapovjedani post, običaji su se ipak održali. Kod nas, mi smo porijeklom iz Bosne za badnjicu. Grah, salata, kupus, riba, proja. Kolači, ono što bi moguće, par kolačića i to. Da obilježimo ovaj blagdan. Za badnjak običaji su, pravi se riba i... I tako. Kolači se pripremaju ono, i, i bit će riba za ručak. Evo. Na badnjak je uvijek slabija dan, uoči badnjaka uvijek bude najbolja ponuda, jer tad dobavljači svi dovoze robu, na badnjak već evo, do 9 sati skoro nema ništa. Što je ono što se najviše traži? Najviše šarani od smrznute, oslić, skuša, one sitne ribice, papaline i tako. Duhovno smo se čistili tijekom došašća sakramentom ispovjedi. Tjelesno se postom čistimo na dan badnjaka kako bi doista mogli dočekati rođenje Isusa Krista. Građani su većinom spremni za božićno slavlje, iako su se na tržnici jutros obavljale zadnje nabavke. Ovo sam kupio za babu, ovo baba sve priprema, u stvari moja mama. A ja sam tek je sinoć stigao u kući, inače živim u Švajcarskoj. Povrće, ribu i... Tako. Ima još malo nekih priprema i tako. Pa sve za blagdane i tako. Na tržnici kupujemo i... Što dobro. Ste sve kupili? Pa evo, isto sam došla, mandarine, salatu i sve tako. Ostalo? Pa da, eto, ima pa malo vođe. Uz ribu i salatu većina vjernika danas je svetkovala dan badnjaka. Iako sunčano vrijeme i nešto više temperature ne priliče božićnim blagdanima, barem se možemo potruditi da nam u domovima i srcima vlada prava blagdanska atmosfera.